Svi znaju što su streaming platforme, a oni koji nisu znali u ovo vrijeme korona krize sasvim sigurno su naučili s obzirom koliko smo svi skupa vremena proveli pred televizorom. A sada, nakon onih svjetskih poznatih, dobili smo jednu domaću. Sa mnom su sada Filip Lozić i Danijel Popović, pokretači streaming servisa svevit.net. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan. Evo, za sam početak ja ću dati jedan mali uvod. Dakle, radi se o platformi, streaming platformi, gdje ljudi mogu gledati filmove, serije, animirane filmove s područja bivše Jugoslavije. Je li tako? Otkud ideja? Pa sama ideja je nastala zapravo kao što ideje za pokretanje ovakvog nečeg često i nastanu, znači nešto što smo mi htjeli, a nismo imali prilike recimo gledati te filmove. Vrlo često filmovi kad naši, govorimo o filmovima iz regije, nakon što im završi kino distribucija, nakon što prođu određene festivale, vrlo često je dosta teško doći do njih, dosta teško ih je locirati, vidjeti ako ih nismo tad uspjeli uhvatiti. I onda se ideja zapravo izrodila iz te potrebe da napokon odgovorimo na to pitanje koje je u našim krugovima vrlo često postavljeno, to je ono, di to mogu vidjeti. Tako da htjeli smo napraviti jedno mjesto di se sve to može vidjeti, to jest što kompletniji katalog. Evo, za pitanje za vašeg kolegu Popovića, često na ovoj političkoj razini sve puno prijepora na ovom području bivše države. Vjerujete li u komercijalni uspjeh ove platforme koju ste pokrenuli? Mi kada smo promišljali o tome kako bi zapravo plasirali cijelu stvar, uvijek smo se, u startu smo se koncentrirali na regiju, zato što smatramo da je kompletna kinematografija ovdje povezana od svojih početaka, a tako i danas. Znači, filmovi i serije nastaju u koprodukcijama, oni se nekako tako i plasiraju prema van i mislimo da zapravo tu ne bi smjelo niti trebalo biti bilo kakvih prepora, obzirom da se radi o nečem kreativnom, nečem što je zapravo dio naše neke kulture i nekog kompletnog nasljeđa kao regije. Sad, koliko se ova platforma razlikuje od one koja je možda najpoznatija ljudima, Netflixa? Možete li reći otprilike koliko naslova imate gore, koliko košta pretplata i kako sve to skupa funkcionira? Pa mi smo startali platformu sa nekih 180 naslova, od čega je nekih 76, ako se ne varam, dugometražnih igranih filmova. Ostalo su animirani ili animirani filmovi i animirani serijali za djecu. Pretplate nam zapravo su podijeljene u neka tri osnovna modela, a to je godišnja, polugodišnja ili mjesečna pretplata, gdje je mjesečna na bazi 40 kuna, a dok ako uzmete godišnju pretplatu praktički imate nekakav zapravo značajnu uštedu, gdje mi vama poklanjamo 3 mjeseca pretplate gratis, pa vas to ispada nekih 360 kuna ili 30 kuna mjesečno otprilike. Gospodine Loziću, imate li već sad nekakve podatke o interesu, možda broju pretplatnika, ili je to poslovna tajna? Ako je poslovna tajna, onda barem koja su vam očekivanja, čemu stremite? Pa naša očekivanja, mi smo poslovni plan radili na najpesimističnijoj brojci od nekih minimum 2000 korisnika. Kad smo otvorili sad prije 2 tjedna, dosta smo zadovoljni sa odazivom. Otvoreni smo trenutno geolocirani smo trenutno na područje zemalja bivše Jugoslavije. Mi ćemo nastaviti dalje davati sve od sebe, raditi na kvaliteti platforme kako bi pridobili i što veći broj korisnika i da bi zaslužili tu podršku koju tražimo od ljudi u ovom trenutku. I evo pitanje za kraj također za vas. Znate li već, imate li informaciju što ljudi najviše traže, što gledaju, koji je najgledaniji film, koja je najgledanija serija?
Trenutno, po našim podacima, kažem, u ovom kratkom vremenu, još očekujemo da ljudi se naviknu malo na platformu, to jest da se malo istražuje. Mi pokušavamo posložiti raspored tako da stavimo u prvi plan neke naslove koji se nama čine interesantni. Koliko se sjećam, mislim da je po zadnjem što smo vidjeli Zagonetni dječak što je imao bio najgledaniji film što je na našoj platformi. Od serija mislim da definitivno za sad vodi Profesor Baltazar. Tako da to govori o nekom bezvremenskom karakteru tog serijala. I uspješnoj suradnji očito sa Zagreb filmom među ostalima. Yeah. Hvala vam puno na ovom gostovanju i jasno, želim vam puno sreće u poslovanju. Puno vam hvala.